Nekad jedno uz drugo, danas na suprotnim stranama. Ivo Sanader i Jadranka Kosor nakon dugo vremena oči u oči. Jadranka Kosor stigla je kao svjedokinja u procesu protiv nekadašnjeg šefa. Tužiteljstvo su zanimala njezina saznanja o crnim stranačkim fondovima i izvlačenju državnog novca, posebno od 2 milijuna kuna i 300 tisuća eura gotovine, koje je HDZ-ov rizničar Mladen Barišić nakon smjene 2009. predao u stranku. Moram reći da taj novac nikad nisam vidjela, znam da je predan u stranci, da je pohranjen u jedan sejf. Da li je taj novac po vašim saznanjima uopće mogao biti proknjižen u trenutku kada ste ga preuzeli u stranci? Ne znam. Zato sam i rekla da bih sa ovim saznanjima i evo ovom pameću, ako smijem tako to formulirati, sasvim sigurno tražila da se, odnosno predložila da se taj novac vrati donatorima, jer je rečeno da je to novac od donatora, ili da se uplati u državni proračun i to odmah. Prema Barišićevom iskazu o postojanju tog novca, Kosor je obavještena na dan odlaska Ive Sanadera. Tada joj je navodno rekao da se izbori ne mogu dobiti samo legalnim financiranjem. Ja sam o tome već dala svoj iskaz USKOK-u, dakle ja se toga apsolutno ne sjećam da bi taj razgovor tekao u tom smjeru. Ali te rečenice da bi se govorilo o bilo kojem iznosu novca koji negdje postoje, ali isto tako ovo što ponavljate vezano za financiranje ispod stola ili nad stolom, ja se apsolutno ne sjećam. Ja mislim da to nije bilo tako, jer bih vjerojatno, sigurno poznavajući sebe, pitala što to znači. Znači ti pokreti nad stolom, ispod stola, i pitala što zapravo bi značilo dvije trećine ovako ili jedna trećina onako, jer sam itekako dobro znala da HDZ ima redovite, ponavljam, izvore financiranja. Kosor je također potvrdila navode prethodnih svjedoka da predsjedništvo stranke nije odlučivalo o financijskom poslovanju. Ali ni ona sama o novcu koji je predan u stranku nije obavijestila predsjedništvo. I u kojem trenutku, od kad je novac došao u stranku pa do kad je odlučeno da se preda u DORH, da li je to bila tema rada predsjedništva? Kažem da smo obavijestili predsjedništvo o tome da je gospodin Barišić se razdužio i nikakva rasprava o tome nije vođena oko toga, jer kao što znate to nije ušlo u financijski plan niti u završni račun stranke. Ivo Sanader za svoju bivšu zamjenicu imao je tek dva kratka pitanja, a po izlasku iz sudnice bio je zadovoljan njezinim svjedočenjem. Nemam ništa prigovoriti, mislim da je danas u mnogome pala i ovo što je rekao gospodin Prodanović i teza nekih okrivljenika koji su pokušali sa sebe prebaciti na stranku i na mene. Mislim da to neće proći. Jadranka Kosor protiv bivšeg šefa svjedočila je gotovo na samu obljetnicu najvažnijih datuma u karijeri. 1.7.2009. Sanader je podnio ostavku, a tri dana kasnije na saboru stranke izabrana je za predsjednicu HDZ-a. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Zagreb.